na vrućem stolcu. Tjedni intervju Radio Nacionala. Danas pržimo za vas. Mađarska je preuzela rotirajuće predsjedanje nad Europskim vijećem do kraja godine. Orban otvoreno podržava Rusiju, blokira pomoć Ukrajini i zatire demokraciju u vlastitoj zemlji. Što to predsjedanje može donijeti? Niš puno za Europu koristi, samo kontra. On uvijek kontrira. On uvijek kontrira, njemu se mora nešto ovoga. Mora se prevezati. On se pakat mora prevezati. Jer on je bio pravo, ne bio pravo, on samo kontrira sve druge u Europi. Od prvog dana. Mađarsko predsjedanje Europskim vijećem može biti od velike značajnosti upravo zato što Mađarska posljednjih nekoliko godina jednostavno nije u skladu sa vrijednostima Europske unije. Vrlo jasno ih komunicira i vrlo jasno govori da se ne želi prilagoditi onome što Europska unija ili Europska zajednica želi propagirati. Njezino predsjedanje ne mora biti od pretežite važnosti, ali opet s druge strane moramo uzeti u obzir da bi mogli na dnevni red postaviti određena pitanja koja bi Europska zajednica željela izbjeći. Hoće li se to dogoditi ili ne, to ćemo tek moći vidjeti u narednim danima. Uskoro se održavaju unutarstranački izbori u HDZ-u. Hoće li Plenković uopće imati protukandidata i postoji li unutarstranačka demokracija u toj stranci ili se radi o kultu ličnosti? Ja mislim da neće pronaći, a kult ličnosti postoji kod Plenkovića. Neće pronaći jakog igrača sigurno. Jel nemaju, očigledno da nemaju. Da imaju, već bi ga pronašli prije 4 godine. Unutarstranački izbori Hrvatske demokratske zajednice neće biti od nekog prevelikog značaja, to je sasvim jedna protokolarna manifestacija koja će se dogoditi unutar HDZ-a kao što se događa i unutar drugih stranaka, a svakako možemo zaključiti da u HDZ-u postoji određena vrsta kulta ličnosti. To možemo primijetiti još od doba 90-ih kada je predsjednik Tuđman bio na čelu samog HDZ-a, gdje se znalo da se samom predsjedniku ne smije kontrirati i da je njegova riječ uvijek posljednja. To smo mogli kasnije primijetiti u vrijeme Ive Sanadera, dobro, dok je ipak vrijeme Jadranke Kosor bilo obilježeno različitim aferama i gdje se ona zapravo trebala baviti čišćenjem onoga što je prethodna vlada učinila, i na posljedku sada Andreja Plenkovića, najdugovječnijih premijera u Hrvata, koji se zasigurno neće imati protukandidata jer sama kandidatura protiv njega bi značila bi možda i neku vrstu ekskomunikacije, ne nužno na nacionalnoj razini, ali na unutarstranačkoj svakako. To ne znači da tih kandidata neće biti, ali će to biti oni kandidati koji neće biti od prevelikog značaja ili im se ne daje zapravo nikakve šanse za pobjedu. Na vrućem stolcu. Na vrućem stolcu sjedi bivši ministar vanjskih poslova, dugogodišnji diplomat i bivši protukandidat Andreju Plenkoviću na izborima za predsjednika HDZ-a, Miro Kovač. Dobar dan, sve vas lijepo pozdravljam. Gospodine Kovač, dobar dan, dobro nam došli. Hvala na pozivu. Evo i premijer vas je lijepo pozdravio, uvijek vam jako je drago. Još mi je ljepši sad, da, zajedno s vama. Idemo komentirati komentare, čuli ste sve što su rekli ovi naši sugovornici. Uskoro se održavaju unutarstranački izbori u HDZ-u. Pitanje je bilo hoće li Plenković uopće imati protukandidata i postoji li unutarstranačka demokracija u toj stranci ili kult ličnosti. Čuli su što su ljudi rekli? Imate određeno iskustvo. Da, izbori su sljedećega tjedna, znači 13.7. Rok za prijavu kandidature je istekao, niko se drugi nije javio osim 6 osoba koje kandidiraju za dužnosti predsjednika, zamjenika predsjednika, dakle, Plenkovićev tim, predsjednika, znači tim iz 2020. godine. Znači da neće biti nikakvih protukandidata i to znači da će taj tim, znači da će tih 6 zauzeti ponovno funkcije predsjednika, zamjenika predsjednika i potpredsjednika. Unutarstranačka demokracija postoji, međutim nakon ovih izbora za Hrvatski sabor, nakon slaganja koalicije s Domovinskim pokretom i nakon što je HDZ i dobio europske izbore, logično je zaočekivati da se tu niko neće poslije javiti kao protukandidat ako sadašnji predsjednik stranke ponovno kandidira. Mislim, to je tako. Da. Ja sam odlučio preskočiti ove izbore. Mi smo to malo komentirali da izgledaju kao izbori u Kineskoj komunističkoj partiji, tamo isto nema protukandidata, svi glasaju za jednog, sve se zna. Ma dobro, realno govoreći, gospodin Merz, koji je sada šef CDU-a, on je bio na neki način, ako hoćete, izopćen ili samo izopćen, da upotrebim taj izraz, nakon 2009. godine. On se isto nije protukandidirao u odnosu na gospođu Merkel, koja isto nikada nije imala protukandidata. Inače, u Njemačkoj stranke moraju nakon 2 godine
imati izbore. Mora imati izbore za vrh stranke, tako da ona svaki put bila kandidat bez protukandidata. Eto. Ni u Njemačkoj ne cvate cveće uvijek. Ali idemo se mi vratiti malo na ove naše domaće prilike. Naime, prije 4 godine 2020. bilo je protukandidata pobogu. Vi ste zajedno s Davorom Ivom Štivirom i Ivanom Penovom bili kandidat za predsjednika stranke i tada ste vrlo oštro kritizirali način na koji Plenković vodi stranku i vladu, zato što je sve u rukama jednog čovjeka. Prije svega ste govorili o tome da treba drugačije funkcionirati unutar HDZ-a. Pa jeste li vi promijenili mišljenje nakon što je, evo, kao što znamo, premijer osvojio treći mandat? Ja sam se tada borio, bio sam protukandidat, ako to tako smijem reći, bio sam dovoljno hrabar za neke lude. Pa da. Za neke lude. Da. Smatram da pogriješio nisam. Jeste zato izopćeni malo? Smatram da zbog toga pogriješio nisam. Jednostavno sam to tada u sebi osjećao. Bilo je i ljudi koji su bili na toj valnoj dužini. Projekt nije uspio, ali na kraju krajeva, evo ga, malo se bavim i povješću drugih država, jeli, i politički scena u drugim državama Europe, poglavito, recimo gospodin Helmut Kohl bio protukandidat 71. godine, nije prošao, ne? Tako da neka katastrofa. Evo, gospodin Nigel Farage, ja s njim ne dijelim političko uvjerenje, ali on je sad 8. put nastupio i na britanskim izborima i konačno je ušao. Gospodin Mitterrand, sjećate gospodin Mitterrand, je nekoliko puta bio kandidat za predsjednika Francuske, Mitterrand, čak i jedan put da bi privukao pozornost na sebe, organizirao atentat na sebe. Znači, Mitterrand nije uspio. A poslije bio predsjednik, nekoliko puta na kraju 81. godine. To ne znači da ću ja uspjeti, da ću ja nastojati uspjeti. Samo želim tim reći, znači, u politici se treba boriti i ne pobijediti za svaki put. Ponekad i ne prođete, ali ako izdržite, to treba junački ako izdržite. Imate svoje uvjerenja, okay. I ako ste čisti, i ako želite biti čisti, onda imate šansu u nekoj bliskoj ili daljnoj budućnosti. Ok, naime, pitala sam se jesu vas nakon toga malo izopćili stranke, jer vi ste stvarno bili oštri prema Plenkoviću. Mislim, Plenković je zlopamtila, on zna što je ko o njemu govorio. Ja sam uvijek, zna sve što sam mu ja neki napisala. Neki su mi prijatelji, koji su suradnici Andreja Plenkovića, to prigovorili tada, ja sam njima dao protu odgovor. Čekaj, a ko je bio prema meni nježan? To je bilo zanimljivo, znači ja se uopće nisam nikad žalio. Znači, ja nisam nikad rekao, joj, to je grozno, mene napadaju. Znači, mene je cijeli tim njegov napadao. I to sustavno, nikad se nisam žalio. Da? Prema meni se bilo vrlo grubo se prema meni nastupalo, ja se po toga nisam ljutio, a kad sam ja bio malo oštio, onda to je bio kao grijeh. Rekao sam, ok, to je bila unutarstranačka bitka, mi išli smo se malo pošorati, kako bismo to lijepo rekli, je li? U Zagrebu, prošlo je kako je prošlo, idemo dalje. Okay. To je moj moto, idemo, nema bez ljutnje, dobro, bez frustracija. Dobro, znači, ove ćete ciklus preskočiti, onda ćemo vidjeti. U međuvremenu je Penova postao predsjednik DP-a i ušao je brak iz interesa s HDZ-om. Po mnogima su se neki odmetnuti HDZ-ovci na taj način vratili doma. Kako vi gledate na tu koaliciju i kako je budućnost prognozirati? Pa koalicija je bila jedina opcija za HDZ da bude na vlasti i da ostane na vlasti, budemo realni. I Domovinski pokret je imao i varijantu da napravi tu jednu, pod navodnicima, protuprirodnu koaliciju sa SDP-om i sa drugim oporbenim strankama. Zašto on to nije učinio, nije tako postupio, mislim na Domovinski pokret, ja to ne znam. Ovo očito je bila i jednostavnija kombinacija s obzirom na broj mandata i HDZ i Domovinskog pokreta. Treća opcija je bila ponovljeni izbori i Domovinski pokret se odlučio na pregovore sa HDZ-om, koji su prošli dosta glatko, koalicija složena. Pa dobro, odustali su već od pola svojih zahtjeva, to je i tako sad jasno. I sad je vlast formirana, koliko već mjesec i pol dana, jel? Mm-hmm. I sada, ne mogu se dogovoriti sada oko ovih državnih tajnika, ovih onih, pa, vidim da tuča traje. Ja očekujem da se to naravno riješi, ali sad treba raditi, imati ideje, planove, programe, da zemlja napreduje. Ne imamo biti kao sve moderne države, i sve države ovoga svijeta, pogledajte u Europi, imamo 3 izazova, znači migracije, demografija, to je povezano, demografija i migracije, i konkurentnost. To je naš zadatak.
I u Njemačkoj, i u Francuskoj. Mislite vi da su ovi domovinci, odnosno njihovi ministri, kapacitirani da se evo na taj način angažiraju i da na tome poradi, recimo demografija? Ja sam dobronamiran čovjek, dajmo im šansu da se dokažu. Dobro. Lijepo da ste vi dobronamjerni, vidjet ćemo, ali niste mi odgovorili koliko mislite da će ta koalicija trajati. Za sad do daljnjega, jer nema razloga da se razvrgne. Znači, to tek počelo sad funkcionirati, čekaju nas predsjednički izbori, mislim za predsjednika Republike, čekaju nas lokalni izbor, ja ne očekujem nikakve turbulencije, realno govoreći. A ako dođe do raskola u DP-u, što će onda biti? Koliko će ostati u koaliciji, koliko izaći? Ne znam, hoćete doći do raskola. Ljudi kažu, novine pišu da traje bratoubilački rat, da postoje neka različita mišljenja, ali ja ponavljam, ne očekujem neke veće turbulencije prije predsjedničkih izbora i prije lokalnih izbora. Ok, vlasti su vlasti, to je najbolje lijepilo, da, to je istina. Idemo odmah na ovo drugo pitanje, odnosilo se na Mađarsku. Mađarska je preuzela rotirajuće predsjedništvo nad Europskom unijom do kraja godine. Evo, sve smo rekli Orbanu, podržava Rusiju, blokira pomoć Ukrajini, zatire demokraciju u vlasti zemlji i sad je upravo u Moskvi. Od čega su se, evo, prije par sati ogradili svi evropski čelnici, izražavaju zgraženje. Josep Borrell, Charles Michel, svi su rekli da on ne može tamo uopće predstavljati Evropsku uniju. Što će sad ovakvo njegovo ponašanje značiti i što predsjedanje takvo može donijeti iz sljedećih 6 mjeseci Evropi? Ja ne bih tu dramatizirao. Zašto? Zato što ako su i Charles Michel i Borrell, koji je potpredsjednik komisije, ako su oni rekli da Orban tamo ne može predstavljati Evropsku uniju. Ne može, da. Ako Orban to nije rekao, da je tamo otišao kapacitetu predsjednika Vijeća Europske unije, ja ne bih tu posebno to dramatizirao, mi znamo za njegove posebne veze s Putinom. Mislim, ali on je sad predsjednik Vijeća Europske unije, to je malo nezgodno. Ali on, nisam čuo da neko izjavi. Da, rekao da može biti posrednik, da može, da on je to da rekao, ali on nije, koliko sam ja do sad vidio, nisam nikakav komunike vidio, nikakvu izjavu njegovu, bilo koga, da je on tamo u tom kapacitetu, u tom svojstvu. Druga stvar, ja nisam zagovornik toga, smatram da Amerikanci to moraju rješavati sa Ukrajinom, jedini imaju tu snagu to razriješiti, na način da Ukrajinci budu slobodni, Ukrajina bude slobodna država, ali kažem, i u Prvom svjetskom ratu je bilo pokušaja za posredovanje 1917. godine, tako i sad. Ako to neko želi napraviti, primjer sada gospodin Orban, a ljudi mu ne daju legitimitet za to, to znači da to osuđeno. Ali ste nekoć, ja mislim da je Orban prije svega ide tamo trgovat za Mađarsku, mislim on je taj koji je blokirao sve žive odluke o pomoći Ukrajini, koji je dakle pro-putinovski orijentiran. Što on može napraviti, zašto kaže nemamo dramatizirati, znači on tamo može otići, bio je tamo i austrijski kancelare, tako, tamo može otići sutra netko drugi, može otići Fico na primjer, tako, ali ako nema legitimitet Europske unije, što to znači? Ne znači ništa. Gospodin Macron je razgovarao više puta telefonom sa, pa on je bio nakon agresije tamo, za nije bio tamo, pa on je bio tamo i što sad? Znači di problem? Da, znači, želim tim reći, dobro, problem je inače u Orbanu. Znači, želim dakle, tim reći, nema tu snagu da tu bilo što napravi. Ali ima snagu da razjedinje Evropsku uniju, koja inače nije ujedinjena oko pitanja pomoći Ukrajini, i to spomenuli ste naravno Slovačku. Evropska unija, nažalost, ja sam Hrvat, ali uvjereni Evropljan. Znači, Evropska unija, nažalost, sa doktoratom sa Sorbone, nemamo to zaboraviti. Ali ona je slaba, ja sam zbog toga tužan. Znači, mi bez Amerikanac ne bismo nikada imali ovakav efekt solidarnosti u Evropskoj uniji. Znači, nama su Amerikanci potrebni, jeli? A svi ovi pametnjakovići koji govore protiv Amerikanaca, sutra da ih nema, potukli bi se. Razumijete? Da, jer nemaju tu proeuropsku svijest. Pa recimo da gospodin Macron ima proeuropsku svijest, za koju sam mislio da ima, sa svojim govorima na Sorboni, ne bi raspustio nacionalnu skupštinu mjesec dana prije olimpijskih igara, to je svjetska priča, destabilizira svoju državu, destabilizira Europsku uniju. I zato kažem, svi ovi veliki, i Njemci, i Francuzi, koji su u Europskoj uniji, po meni,
ne bi samo smjeli voditi računa o svojim državama. Zašto? Svojim unutarnjim zato što interesima, jel tako? Turbulencije u njihovim državama utječu na stabilnost Europske unije. Ajmo se još malo vratiti na Orbana. Dakle, on je fenomen sam po sebi. On, dakle, krši demokraciju u vlastitu zemlju, ugrožava vladavinu prava. Zbog toga je Mađarska kažnjena zamrzavanjem europskih fondova. Usprkos tome, Mađari uporno glasaju za Orbana. Dakle, on uzima pare iz Brisela, govori protiv Brisela, dovodi dakle, ogromne projekte u Mađarsku evropskim novcem i pobjeđuje. Idemo. I zatro je slobodu medija, to znamo, civilnog društva, ne želi migrante. Puno, znači većina čelnika država Europske unije ne dijeli stavove i vrijednosti gospodina Orbana. Ali ga trpe. Ne, ali idemo sad dalje. Ali što se događa u tim državama? I u Austriji, i u Njemačkoj, i drugdje. Događa se proces suverenizacije politike. Ili ako hoćete, jačanja nacionalnih država. Gospodin, bivši gradonačelnik Hamburga, von Donani, socijaldemokrat, objavio knjigu prije godinu dana, ja mislim, koja se zove Nacionalni interesi. U kojoj on zagovara, znači, proeuropsku politiku, a na način da se ne ide na razvodnjavanje nacionalnih država. I to je jedini put. Znači, ja sam za supsidijarnost. Dakle, vi se s tim slažete. Ja sam za takvom vrstom suverenizma. Ja sam za jednu, znači, na način da imamo Europsku uniju, da smo zajedno u Europskoj uniji, da imamo zajedničke politike, da imamo zajedničke tržište i zajedničke institucije, kao što je Europska komisija, ali da ne idemo u razvlašćivanje nacionalnih država. To je vrlo važno, jer ljudi se u prvom redu identificira sa svojom nacionalnom vlašću. Jer ona može pomoći ako imaju problem. Neće pomoći direktno u Briselu. Dobro, u kom obliku se to razvlašćivanje vidi? Mislim, na koji način? Pa da, mislim, dobro, direktive koje su donose moraju biti usvojene u nacionalnom zakonodavstvu. To znači da su u nekim područjima je došlo do jedne birokratizacije i do preuzimanja ovlasti, a nema potrebe za tim. Daću samo još jedan primjer kad govorimo o suverenizaciji. Recimo u Danskoj, su na vlasti socijaldemokrati, koji vide da je vrag odnio šalu. Znači da integracija migranata ne funkcionira dobro, da imate gradske četvrti u Kopenhagenu gdje su veliki neredi, nemate više sigurnosti građane, jeli? I oni su vrlo oštri i ljude idu na preseljavanje ljudi, jeli? Zašto? Žele spriječiti dugoročno probleme u Kopenhagenu i u Danskoj. Želim time reći da vi morate biti sasvim pravedni, ali vi ne smijete zanemariti osjećaje ljudi. Ako se ljudi osjećaju nesigurni, ako ljudi čak imaju strahove koje vi smatrate neopravdanima, ipak ih morate razumjeti. Dobro, ali mi smo sad od Mađarske došli do Danske. Ja vas pitam za sve ovo što, dakle, Orban radi. Mađarska da je sada kandidatkinja za članstvo u Europsku uniju ne bi nikad prošla. Ne bi. I to svi znamo, pa ne bi ni Hrvatska. Ali Europska unija ne bi sad primila ni nove članice. Dobro, ali ajmo se vratiti na Mađarsku. Dakle, usprko svemu tome što smo mi nabrojali, vi mislite da taj njegov suverenizam i ta karta na kojoj on igra je dobitna kombinacija u Mađarskoj, Mađari zato glasaju, iako su potlačeni očito, i slobodni mediji i civilno društvo i opozicije. Još, očito da taj model funkcionira, koliko dugo će on funkcionirati, mi to ne znamo, ali ja samo kažem da kad je riječ o migracijama, on je bio vrlo oštar prije koliko, 7, 8, 9, 10 godina. Danas vidimo da su države članice, nisu preuzele taj kurs, ali su puno oštrije prema migracijama, ilegalnim migracijama, nego što su to bile prije 8-90 godina. Zbog toga se njega na neki način i tolerira, a kriomice, ja ću vam to reći, kriomice imate i socijaldemokrate koji ga podržavaju, a koji to nikad neće reći zbog vlastitog... Osjećam li ja tu neku simpatiju prema Orbanu? Ja pokušavam kao normalna politička osoba razumjeti zašto je to tako. Ja ništa tu ne odobravam, ja samo pokušavam to razumjeti. Shvatite, i kažem kako stvari funkcioniraju. Vidimo, na kraju kraja vidimo, pa recimo ja Macron ga primi u Elizejskoj palači kad je bio sprovod gospodina Jacques Delorsa i daje mu mogućnost da govori za vrijeme ručka, jel, kad su bile karmine.
ponavljam, kad nakon posljednog ispraćaja. Razumijete, što želim time reći? Nije to sve crno-bijelo. Da, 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 i politika je znamo što. Još samo jedno pitanje oko Mađarske, najmenje Orbanova stranka Fidesz, koja je izbačena iz evropskih, ne, sami su otišli iz evropskih pučana, zajedno sa austrijskom krajnje desnom slobodarskom strankom i populističkom češkom strankom ANO, koju vodi bivši premijer Babiš, formira novi savez u Evropskom parlamentu. Mislite li da će uspjeti stvoriti novi blok i hoće li to raskoliti krajnju desnicu koje se svi boje? Za sad su tri, stranke u tom savezu. Treba barem 7 stranaka i 7 država i trebaju 23 člana tog kluba zastupnika. Imaju više 23 člana kluba zastupnika, ali fale im još stranke iz 4 država. Sad čujem da bi gospođa Le Pen mogla biti dio toga. O tome se razgovara, sjajno. Kako, dobro, budemo pričali o Francuskoj u drugom dijelu, ali kako komentirate, ipak moram vas pitati, njen nevjerojatni uspjeh nakon toliko pokušaja, jel? Pa gospođa, što se u Francuskoj... Drugi krug se događa ovu nedelju. Što se u Francuskoj događa? U Francuskoj se događa, mislim to, ne volim taj izraz, to posjeća na Miloševića na 80. godine Jugoslavije, ali u Srbiji konkretno. Tamo se događa narod. Znači, ljudi, mnogi, znači, ova, ta stranka, nasno okupljenje, je ušla u radničke slojeve. Ljudi koji su nezadovoljni i koji upravo to što sam rekao i za suverenizaciju koji su, i za Njemačku, za AFD na istoku Njemačke, koji smatraju da ih elite, posebno pariške elite, da ih ne slušaju. I velika odgovornost je na francuskim elitama koji dobro žive, koji su pobjednice takozvane sretne globalizacije za njih, jeli? A ovi drugi su gubitnici globalizacije. Jel, znači, kupna moć im je pala, nema infrastrukturu koju imaju recimo u Parizu, u Lyonu, u drugim velikim gradovima, većim gradovima, i oni su jako ljuti, postoji problem migracija, koji je vrlo često za njih imaginarni problem, ali oni su s tim suočeni ili na licu mjesta, ili preko TV ekrana, preko društvenih mreža. Ovi zeleni prsluci, žuti prsluci, pardon, pa nije to bilo tek tako, mislim, jel? Znači, bio nekakav razlog, jel? Se mjesto posle Francuza je podržavalo te žute prsluke. Znači, u Francuskoj se, meni je rekao jedan Francuz, židovskog podrijetla, koji je iz Ukrajine podrijetljeno, kad sam bio s njim u Odesi 2019. godine, znači, rekao mi, ako znaš što, Miro, nama se može dogoditi ono što je dogodilo u Ukrajini, mislim, na što misliš? Pa da nam se dogodi predsjednik Komičar. Ja ovako gledam. Da, pazite, to je francusko stanje, revolucionarno stanje. Dobro, što očekujete sad od ovog drugog kruga u nedjelju? Hoće li se ipak smanjiti ta razlika, odnosno je li će biti u mogućnosti nacionalno okupljanje formirati samo vladu? Očekujem nestabilnost. Zašto? Zato što ako se formira vlada pod vodstvom nacionalnog okupljanja i bude recimo mladi gospodin koji je prekinuo studij, 28 godina, Jordan Bardella, da. Ako bude predsjednik vlade, i dokazuje da nije potrebno imati škole, samo je važno da se učlani tu dobru stranku. Ako se to dogodi, što ipak ne očekujem, onda ćemo imati problem, znači, s jedne strane nacionalno okupljanje i s jedne strane i predsjednika Macrona s druge strane. A ako se dogodi da oni ne budu imali većinu, što je vrlo izvjesno, onda ćemo doći do neke tehničke vlade. Francuski se parlament ne može raspustiti godinu dana. Ustavom je to tako predviđeno. Znači, može doći neka tehnička vlada koja mora ići od zakona do zakona, od predloga zakona do predloga zakona, da bi se neka većina formirala, znači onda projektna većina. Sve skupa nije dobro za Francusku, a nije dobro ni za Europsku uniju. Apsolutno nije dobro. Hoće li imati onda... Dobro, Marine Le Pen planira ići na sljedeće predsjedničke izbore, ali oni moraju izmisliti nekog kandidata. S tim da treba jednu stvar reći, znači, veliki kapital, krupni kapital, francuski, međunarodni kapital, ako je stavljen pred dilemu biti za nacionalno okupljanje ili biti za neku lijevu vladu, optirat će za tu desnu vladu. Zašto? Jer njima taj ekonomski program izgleda manje opasnim. Druga stvar koja je vrlo važna u percepciji mnogih ljudi, pa i židova francuskih, ova lijeva stranka gospodina Melanchona, LFI, znači La France Insoumise, nepokorena Francuska, ima u sebi, to mnogi tako govore, ima incidenta u Parizu dosta, ima antisemitske elemente.
I gospođa Le Pen je postala za mnoge francuske židove prihvatljiv. Ne, gospoda, da vam ovo ispričam. Ovo vrlo zanimljivo za slušatelje. Znači, imate jednog francuskog odvjetnika koji je neka vrsta simbola lova na naciste. Zove se Serge Klarsfeld. Ima sina, zove se Arnaud Klarsfeld, koji je sa onim rolama, ne znam, po Parizu, neko turajkama se rola od 90. godina, sjećam ga se. I njegova majka, to je žena ovoga Serge Klarsfelda, je gospođa Beate Klarsfeld, Njemica, koja je ošamarila na kongresu CDU-a predsjednika vlade, kancelara Kissingera, po tome postala poznata. Dobro. Taj sljedeći kad sljedeći dobio se odlikovanje od Macrona kada je bio u posjetu državnome Njemačkoj prije nekoliko tjedana. On je rekao i ona je rekla javno: ako budemo došli u situaciju da moramo birati između nacionalnog okupljanja gospođe Le Pen, znači krajnje desnice, nacionalističke desnice, i lijevog bloka, ja ću glasovati, mi ćemo glasovati, nas dvoje, za desni, za ove skroz desne. Zašto? Oni vode filosemitsku politiku, za razliku ovih skroz lijevih, koji imaju u sebi antisemitske... Sve se preokrenuo. Ali trebalo bi se mi toga bojati, gospodine moj Kovač, obzirom na to, zaista sad, mislim, to je sad ponavljamo ko papagaj, ali doista jačenje krajnje desnice u cijeloj Evropi, čega se, naravno, su se bojale sve zemlje, pa ajde, ovi evropski izbori ipak nisu prošli onako loše kao što se mislilo da će proći, nemaju većinu, ali imaju dosta. Trebamo li se mi toga svi skupa bojati? Što znači bojati? Znači, ja imam sljedeću tezu. Prvo, pa to je korak prema fašizmu, mislim. Tako je nastao fašizam, jel? Znači, imam... u Francuskoj još nisam čuo od kritičara serioznih da je riječ o fašizmu. Jeli? Oni su protiv nacionalnog okupljanja, nisam još čuo tu tezu o fašizmu, ali sljedeću stvar ću reći. Znači, to sad moja teza. Prvo, što mi vidimo u Italiji, što vidimo u Francuskoj sada nakon Italije, je da dolazi do fenomena da te stranke postaju sistemske. Znači, gospođa Meloni se žali javno na to da ima elemente fašizma u mladeži svoje stranke. Tako. Mm-hmm. Gospodin Bardella, kako se on zove. Da, inače, porijeklom je Italijan po ocu. Italijan, to je najbolji. Jordan. Inače, zanimljivo je, ima jedan francuski sociolog, zove se Jean Fourquet, koji se bavi, jel, on je istraživač na planu javnog mijenja, koji je dokazao da mnogi ovi skroz desni imaju strana imena. Naravno. Jordan, Jordan. On je Jordan, on je Jordan Bardella. Ali znači, Jordan, znači to je englesko ime, jel, Jordan Bardella. I on je sada rekao prije dva dana da ima crnih ovaca u redovima. Aha, dobro, znači nastoji privući neke reći. Sa desnog centra. Ne, želim ti me reći, znači, da dolazi ipak, da. Ja sam bilo oprezan, da, mislim, naravno, treba ostati na oprezu, naravno, da. Luka, ali ipak dolazi do fenomena da te stranke postoje sistemske. Znači, puno onoga što je govorio njezin otac Jean-Marie Le Pen, iz koje inače izbačen iz stranke, toga više nema u toj stranci. Da, druga stvar. A budite brzi, zato što nam je u vrijeme moramo vrlo važne stvari. I vi to znate kao stručnjakinja za europske poslove, za proces europske integracije. Ne, ja to sjećamo se tih vremena kad smo se viđali. Kad smo se viđali, da. Ali ovako, znači, realno, proces europske integracije, to je jedno čudovište koje je dovelo ipak do jednog procesa suradnje koji je pozitivan, jedno čudovište koji civilizira nacionalne politike. Tako da moja teza, jedna vrlo hrabra teza, ja sam to rekao i pred nekoliko i Njemaca i Francuza, zamislimo scenarij koji ja ne očekujem sad u Njemačku, ali recimo da dođe za 10 godina do toga da u Njemačkoj i u Francuskoj vladaju AfD i nacionalno okupljanje. Ako se to dogodi. Bože me sačuva. Ali mislite da biste morali... Bože me sačuva. Ali, pazite ovo. Da. Ali, proces europske integracije, monetarna unija, Schengen, demografska slika, tjeraju
te stranke i te države na suradnju. One ne bi mogle opstati bez te suradnje. Dobro, ja bih rado da se taj scenarij nikad ne dogodi. Ja ne... Još kratko, gospodine Kovačević, zato što ne možemo propustiti pa sad te izbore, a to je sinoć bilo. Ja sam čekala 11 sati, laboristi uvjerljivo pobjedili, 400, koliko je bilo? 10? 418. 18, sad još više. Tako nekako. Dakle, povijesna pobjeda. 410, pardon. Da. Dakle, nakon 14 godina konzervativci izgubili, dakle, ajde, znači ne ide baš cijela Europa, iako je ovaj Brexit odradio svoje, ne ide cijela Europa u desno. Kako komentirate rezultati izbora? Je li to stvarno Brexit na to utjecao ili sve skupa? Ne skandali samo Brexit, znači, konzervativcima. Prvo, Brexit me nije zanadio, posao zato što kod Britanaca postoji svijest o suverenosti. Ok, to je prva stvar. Druga stvar što, ono što se vama sviđa. Ne, ja samo govorim kako je, posebno kod njih. Britanci još uvijek imaju svijest da su bili imperija. Ok? To imaju i Turci, zato ne mogu ući u Europsku uniju. To je njihov problem, ne da su muslimani. Dobro. Kako ćete vi ući sa tom svješću da ste vi nekakav imperij u Europsku uniju? I poštovati neka pravila. To imaju Rusi. Ali ajmo se vratiti na rezultate izbora. Je li Brexit utjecao na to da je konzervativna stranka tako i Brexit, izgubila? I efekti Brexita, i naravno imigracije, i naravno konkurentnost Britanaca koja je pala, i potrošenost konzervativaca. I to je to. I tamo se mijenjaju stvari. Ovo što je rekao Nigel Farage, treba ga slušati. Ne morate se mislim Bož slagati. Bož me sačuvati. Ne, treba ga slušati, treba sve ljude slušati. Bili oni vašega... Da, pa jesam, slušala sam ga u Europskom parlamentu. A što je on rekao? Dobro, sad je on rekao, we're coming for you. Znači, on je detektirao da su ljudi i s pravom, da ljudi nisu glasovali za Labour i za ove laboriste iz uvjerenja. Pa neko dobro, da mačku konzervativce, pa dobro, možda naravno, ja jesu, veliki dio da, ali on kaže 50%, ne. Ja smatram, ali mala izlaznost bila, to je mala izlaznost, puno ljudi nije glasovali za uvjerenja, i nema oduševljenja kao Kira Starmer, ako Kira Starmer bi jedini koji je to mogao iznijeti, ne. Pa da. Da, konačno, mislim. Nakon svih tih, koliko su pet premijera promijenili konzervativci, strašno. Sunak. To je bilo u 14 godina. U 14 godina, da, čarape su mijenjali. Ništa, mi ćemo ovdje stati na zasviračama. Što ste poželjeli, gospodine Kovač? Ja se moram vratiti u svoju mladost. Još uvijek smo mladi, a kad smo bili mlađi, da. Grupa Susi and the Banshees, to je bilo vrijeme kad su kupovali ploče u muzičkoj nakladi na uglu Mesničke i Ilice, je li? Da. Susi and the Banshees, pjesma Shadow Times. Shadow Times. Evo ga. Vratit ćemo se u mladost, u onu kad su vas izbacivali sa Sorbone, jer ste bili nestašni. To je bilo poslije. Šalim se. Dakle, slušamo glazbeni broj po izboru našeg gosta, to je Miro Kovač, bivši ministar vanjskih poslova, dugogodišnji diplomat i bivši protukandidat Andreja Plenkovića na izborima za predsjednika HDZ-a. Na vrućem stolcu Radio Nacionala. Krajem godine održavaju se predsjednički izbori u Sjedinjenim Američkim Državama. Treba li Biden odustati i što bi značila pobjeda Donalda Trumpa za svjetsku sigurnost? Biden treba odustati, ima puno mlađih, a ovo je definitivno lud, ne bi ništa bilo dobro. Ušao bi u neki mali savez sa Putinom na ono štetu Europe. I to je već pokazalo prije par godina i to debelo je pokazalo. Predsjednički izbori u SAD-u su od velike značajnosti za samo domicilno stanovništvo, ali od još veće značajnosti za ostatak svijeta. Ako uzmemo obzir situaciju u Ukrajini, situaciju na Bliskom istoku između Izraela i Palestine i naposljetku situaciju i način na koji će SAD pristupiti samoj Kini, značajno će determinirati vanjsku politiku idućih nekoliko godina. Ono što je zasigurno važno primijetiti da Biden u svojem mandatu nije baš bio osoba koja je najbolje odrađivala svoj posao i često je imao vrlo čudne, ambivalentne i nedefinirane izjave iz kojih se nije moglo zaključiti što točno predsjednik želi poručiti široj javnosti. S druge strane, pobjeda Trumpa bi svakako bila nekakav, nazovimo to modernim rječnikom ili engleskim rječnikom, wild card, što je i sam Putin naglasio. Putin je rekao da pobjedom Bidena zna točno što može očekivati od američke vanjske politike, dok s druge strane pobjedom Trumpa apsolutno ne znamo kakav će biti tijek misli, odnosno potezi koji nas čekaju u budućnosti od strane SAD-a prema bilo kojoj državi na svjetskoj pozornici. Diljem Europske unije jača krajnja desnica.
željeznica, od Nizozemske preko Francuske do Njemačke. Kakve posljedice to može imati po Europsku uniju? Pa neke velike ne, stišat će se to, po meni će se to stišati, to je sad jedna mala euforija. Euforija neće imati velikog značaja, bar tak mislim, nekog velikog mislija neće imati, oni će sad rapidno padati, njihova popularnost je ovo. Nije, to je samo jedan trenutni uzlet desnice, to je na mišljenju, ništa više, ne nešto ekstra za EU neće značiti. Popularnost desnice na području Europske unije ne treba čuditi. Posljednjih 10 godina mogli smo zamijetiti trend u kojem stanovnici zemalja trećega svijeta pristupaju teritoriju Europske unije. Na taj način konkuriraju domicilnom stanovništvu iz različitih država Europske unije i time im ruše cijene rada. S druge strane možemo primijetiti kulturološki aspekt u kojem su određene države pokazale enormnu inicijativu da integriraju strano stanovništvo u vlastitu kulturu, ali u tome su podbacile. Jedan od tih primjera je Švedska ili konkretno govoreći grad Malme, u kojem je vrlo teško zamijetiti profesora koji predaje švedski jezik koji dolazi iz same Švedske. Uglavnom su taj grad naselili strani radnici, odnosno strani stanovnici. Sada i sama Švedska u posljednjih 6 mjeseci vrlo jasno komunicira da će javne politike same Švedske biti puno drugačije implementirane zbog načina na kojim su ranije pokušavali implementirati strano stanovništvo, odnosno u tome nisu uspjele. A ako uzmemo u obzir neke druge države poput Mađarske i Poljske koje su pokazale vrlo strogu i restriktivnu politiku prema migrantima, na kraju imaju najniže stope kriminaliteta. Da li su ta dva fenomena nužno povezana, o tome još nemamo studije, ali zanimljivo je o tome. Na vrućem stolcu! Možda su pametni ti naši sugovornici, nevjerojatno. S nama i dalje bivši ministar vanjskih poslova, dugogodišnji diplomat Miro Kovač. Sigurno neko ima nešto za reći? Ja sam svoju dionicu odradio, sad je vrijeme za druge. To je pravilo i života i to je pravilo i politike. Doviđenja i hvala vam svima na suradnji. Sjećate se vi tog dana, je ova? Bio sam u Mihnu, sjedio sam kod glavnog zamjenika, bio sam veleposlanik u Njemačkoj i sjedio sam u uredu sa glavnim tajnikom CSU-a, mm-hmm. kad sam dobio tu vijest. I čak pao ja, ja mu kažem, ovo gleda, ja gledam, nismo mogli doći sebi, ali to je bilo tako. Da, jadni čača, on je platio za sve grijehe HDZ-a, je li tako? Završio u zatvoru, sad su ga pustili malo i na vidim. I šire, da. A bilo je dosta onih koji su se okoristili oko njega, pa su lijepo se izvukli i zaboravili da on je ikad postojao, jel? Ja se sjećam tog vremena jako dobro i to je jedna ljudska tragedija. Recimo to tako, jel? Da. Realno, jer je izvukano se prema Europi. Je, definitivno. Pa ja uvijek kažem, gospodine Kovač, da je najbolji državnik kojeg smo mi imali bio Ivo Sanader, šteta što je bio kleptoman. Evo, to je jedino šteta. Žao mi je da došlo do tih procesa da. I da je zbog tih stvari osuđen, ali evo ga. Ali bilo je. Da. Mislim, tu ne možemo sad izbjeći to pitanje o MOL-u. Naime, evo, nedavno je opet MOL pokrenuo arbitražni postupak protiv Vlade Republike Hrvatske u Washingtonu zbog one odluke da se domaći plin prodaje HEP-u po regularnoj cijeni. Dakle, MOL cijelo vrijeme radi protiv nas, jel, kako god može. Kako vi to komentirate i zašto, recimo, HDZ-ova vlada nije tražila raskid ugovora i na MOL nakon pravomoćne presude Žoltu Hernadiju? Mislim, i Žolt Hernadi je osuđen isto kao i Ivo Sanader. Ja bih to Sanader je u zatvoru, ovaj ništa. Ja bih to rekao drugačije, on ne radi protiv nas, on radi za sebe. Znači, mm-hmm. MOL radi za sebe. A mi smo njima to dopustili, tu je Čača odigrao. To je Hrvatska njoj mm-hmm. MOL-u Mađarskoj dopustila. Moj stav tu vrlo jasan, ovo sad nije nekakva jeftina priča, nekakav populizam, sad ja vama da kažem tu studiju, ja to kažem s uvjerenjem, ja sam se bavio posljednje 2 godine energetikom, ali mm-hmm. Kroz prizmu geopolitike, mm-hmm. ali znači mi nemamo druge nego zaista otkupiti dionice MOL-a. Nema druge, nema uopće razgovora o tome. Pa što je to što smo hikad na taj korumpivni način dali, jel da? Vi možete napraviti grešku u životu, a morate se greške onda izvući određene pouke. Znači, dogodilo što se dogodilo. Sanader je u zatvoru, Žolt Hernadi nije. Nažalost, to je krenulo krajem 90. Sjećate se kad su oni otvorili nekakav ured u Zagrebu, ispitivali tržište, još je HDZ bio na vlasti, onda su napravili prvi korak sa vladom SDP-a, to se nastavilo. Znači, to je hrvatska tragedija, ne samo tragedija jedne ili druge stranke. Uvjeren sam da mi to možemo ispraviti na način da otkupimo te dionice. I sad je bila šansa da to napravimo i zbog javnosti kad je bila energetska kriza. Da to možete vrlo lijepo objasniti, ljudi bi to prihvatili, ljudi bi pljeskali
i lijevi i desni. Dakle, greška i... vlade Andreja Plenkovića da to nije učinjeno. Ja govorim o sebi, kako ja to vidim, ja smatram da smo mi, bez obzira, trebali reći koliko to košta. Mi to hoćemo imati. Mm. I doviđenja. Mm-hmm. Ljudi bi pjeskali. I duplo platiti. Dobro, ali smo izgubili na način koji nismo trebali. Čak i kritičari bi to pozdravili. A ne, nije se moglo poništiti ugovor. Mislim, najkraće, jer moramo još malo ove druge teme. Gledajte, ja nisam pravnik. Sigurno postoje neka... Mislim, ako je pravomoćna sigurno presuda, ako je to... Sigurno postoje nekakva metoda se da to napravile, a na kraju krajeva vi možete to način riješiti da to otkupite. Da, mislim, taj ugovor je inače ljudi rezultat koruptivnih radnji. I danas bi pljeskali. Ajmo mi malo na Ameriku, jer to smo pitali ove naše sugovornike. Dakle, naravno, održavaju se ti predsjednički izbori u SAD-u. Evo sad, nakon ovog tragičnog nastupa televizijskog debate koja je pokazala, nažalost, u kojem je stanju Biden i današnje izjave, ja se smijala, moram reći, to je užasno tragikomično, danas je rekao da je sretan, što je bio prva crna potpredsjednica. Dakle, stvarno mi je čovjeka žao, mislim, on je ispravan u svakom smislu. Treba li odustati? Što bi značila pobjeda Donalda Trumpa za svjetsku sigurnost? Znači, i hoće li odustati? Znači, Donald Trump je možda, to ćemo još vidjeti, je možda je Donald Trump i pomogao demokrati. Mate zašto? Zato što... Vidite, samo neke uvrnute teorije. Ja ću reći teorije, zašto. Ne, ma nije ovo. Znate ko su majstori teorija zavjera? Amerikanci. Oni su, ta njihova literatura, pa, jel? I njihove filmove na kraju. Jel? Znači ovako, demokrati su gurnuli Bidena, neki demokrati su gurnuli Bidena u tu debatu. Zato što on uopće nije kandidat, i nije Trump kandidat. Da, to je prerano bilo, jasno. Da. Ali ovi sad su dobili mogućnost da ga zamijene. Jer to nisu mogli napraviti na drugči način. Jedno ga proglase nesposobnim prema amandmanu 25. Jel? Ok. Znači, ovo je sada šansa za demokrate da natjeraju Bidena na povlačenje. A hoće li? Ja to ne znam. Ja nisam demokrat američki, ja nisam Amerikanac, ne živim tamo, ali sigurno, dobro, pa sigurno u tim obitelji... Mislim, pritisak raste, jel? Sigurno da i kod Obame, i kod Clintonovih, i kod drugih demokrata koji su utjecajni, postoje takvi scenarij koji se razrađuju, o kojima se razgovara, i tu je obitelj Biden, supruga ga sad još uvijek zdušno brani. To je nevjerojatno, da. Ali ako dođe do toga da bude zamijenjen, ako dođe, onda mi pomogu Trump. Zašto? Pa Trump je mogao odbiti debatu. Je mogao odbiti debatu. Znači, ovo je napravljeno smišljeno. Od strane demokrata, mislite? Nekih demokrata. Dobro. Od nekih Kamala Harris ima ikakve šanse? Mislim, ona relativno dobro stoji u ovim nekakvim... Ona bi sigurno imala tu pravo pod nalicama tražiti da ona tu bude, i on najbolji kandidat. Mislim da nije. Mm-hmm. Ima mladih guvernera. Ima drugih ljudi koji bi to mogli biti. Ali najvažniji bi tu bio Biden. Kad Biden rekao, neko uvjeri da kaže, se povuče, da. I kada bi on rekao američkom narodu i demokratima, ili kada bi on rekao my fellow American, što Americans, ja više ne mogu, nemam više tu snagu, ali ja ću u ime Amerike, u ime svih nas preporučiti tu i tu osobu, ta osoba bi pobjedila. Tako je. Da te nazovite malo demokrate. Pa nisam Amerikanac, nisam demokrat, nisam tamo, ja sam Hrvat. Ja se užasavam opće mogućnosti pobjede Donalda Trumpa. Ali ovo sam pitala... sad rekao. To je metoda da demokrati da ga zamijene i da budu na kraju uspješni. Oni to sami znaju bez mene, naravno, ali pitanje je hoće on to uspjeti napraviti. Vremena još imaju. Imaju vremena do 19. kolovoza. To se može odgoditi. Mislim, okay. Budemo realni, sve su to rokovi. Pa ko kaže da mora biti? Pa nije dragi Bog raspisao, ne znam, baš taj dan odredio, nego oni će to sami moći odložiti ili neće odložiti, ali oni ga mogu zamijeniti. Sigurno postoji neka metoda. Da. Ali što bi sad ta pobjeda koja se svi pribojavaju, ako izgleda ovako prilično realna, Donalda Trumpa, značila za svjetsku sigurnost sa svim ovim što mi znamo o njemu? Šta bi on napravio za NATO? Šta bi napravio prema Putinu? Kaže da bi zaustavio rat u 24 sata. Prvo, mi što bi radio Evropa? Znači, prvo mi znamo da gospodin Trump da je recimo manje predvidljiv od Bidena. To već znamo, imamo iskustva rada s njim. Druga stvar, on ne bi mogao promijeniti previše. Znate zašto? To što postoje neke stvari koje su zadane.
on je ipak američki predsjednik. Uzmite recimo ovu gospođu Brnabić, tako, koja je predsjednica vlade Srbije. Naša Hrvatska. Znači, gospođa je po ocu iz Krka, tako. Da. Ima selo. Odrasla je u nekakvom beogradskom, rekao bih, lijevo-liberalnom miljeu, tako, jeli, istospolne orijentacije, tako. Brani Vučića, ono, mislim, kao da je, ne znam, najžešće, ono, mislim, jeli, zagovornica iz mladeži napredne stranke. Zašto? Pa on to, ako želi opstati u tom miljeu, ako želi biti predsjednica skupštine, to je jedini recept da opstane. Što želim ti mi reći? Znači, Amerika ima određene prioritete, jel? To je, s jedne strane, konkurencija s Kinom, jel? Ona će nastaviti taj kurs kolizije s Kinezima, jel? Zbog svoje gospodarske moći. Tako, neće dopustiti Kinezima da budu regionalni hegemon, da budu hegemon u Aziji. To neće dopustiti. Dobro, Kina, ali ajmo na ovo drugo što nas brine. Što NATO i Evropa. Mislim, on može smanjiti davanja za NATO i može... On jest razmišljao u prvom mandatu, ako uopće bude drugog mandata, ali kad je bio na vlasti, je razmišljao o tome da izađe iz NATO saveza. To su neke lude ideje. Da. To je sve točno. Ali on to neće napraviti. Ali može smanjiti davanja. Znate zašto to neće napraviti? Znači, onda bi Amerika sebe lišila jednog vrlo jakog instrumenta. Znači, NATO savez jest ne samo naš instrument, Hrvatska, mi za svoju sigurnost skrbimo, naravno, ili Francuzi za svoju, Njemci za svoju, kroz NATO savez, nego i američke globalne sigurnosti. Znači, bili bi glupi, to neće napraviti. Ali će, recimo, ići napraviti sljedeću stvar koja je puno važnija. On će ići na forsiranje fosilnih goriva. On će, na primjer, reći, gledajte, da, kakve klimatske promjene, ma to su, ima toga, naravno, nemamo pretjerivati, ma kakve obnovljive izvore energije, to pomaže Kinezima, mi imamo svoga plina, imamo svoju naftu, čekajte, pa mi ćemo na tome raditi, ne? Mi ćemo sa Saudijskom Arabijom i sa Rusijom raditi savez fosilnih vele sila. Šta će se dogoditi s Ukrajinom? Postoje teze da već neki razgovori se vode da bi prisilili Zelenskog da se odrekne Krima i nekih, znači, dijelova okupiranih dijelova Ukrajine. Američki bio tamo Trump ili netko Biden ili neko treći, neki Jozo ili neki Žak, američki interes po logici stvari jest da nema hegemona Eurazije. Ne smije ga biti. Pa nisu Amerikanci ušli u drugi svjetski rat samo zbog holokausta. Su ušli u drugi svjetski rat jer je Njemačka prijetila postati hegemonom na području Euroazije. Da Njemačka bude samo dosadna na planu energetike i na planu prehrane. Dobro, ali što će on najmo konkretno? Što, znači, će on napraviti sa ratom, odnosno ruskom agresijom na Ukrajinu? Može li on uvjeriti? Ja ću reći što će on pokušati. On će pokušati da pokaže kako on veliki džek, napraviti deal. Mm-hmm. Ali ako je napravi deal, ako ga napravi deal, ako uopće bude izabran i ako uopće nakon toga bude mogao napraviti deal, on će napraviti deal na način da ipak postoji slobodna Ukrajina. Razumijete? Znači, Ukrajina je out, on je out of reach. Znači, Ukrajina je s Bidenom, sa Trumpom i s nekim trećim, najveći dio Ukrajine će, hoće biti cijela Ukrajina. Pa to ćemo vidjeti, mi to ne znamo, ali najveći dio Ukrajine će biti out of reach, kako bi rekli naši prijatelji Amerikanci, Englezi i tako dalje, Australci, jeli, anglofoni, će biti izvan dometa Rusije. Mislite da će biti prisiljeni da odustane? Pa to je već sada činjenica. Znači, 80% ukrajinskog teritorija je pod kontrolom kijevskih vlasti, znači Zelenskog ekipe. Dobro, znači, to je već velik uspjeh, to treba na taj način gledati. Sad, šta je s ostatkom teritorija? Dobro, treba Krim je, nažalost, treba se nastaviti boriti za to. Pa gledajte, Francuzi su nakon 1870 godina, nakon poraza od Prusa, to jest od Njemaca, su Francuzi nastavili boriti se za Alzasiju i Lorenu. Formirali su školu za političke znanosti, to je fakultet, jeli, koji kasnije pohađao Stjepan Radić. Da. Što je bila ideja? Stvoriti novu elitu koja će vratiti Alzasiju i Lorenu. I jesu. Pa to će, i vratili su u prvom svjetskom, nakon prvom svjetskom rata. Što želim time reći? Pa neće Ukrajinci odustati tek tako od tih teritorija. Nastavit će se fajt, ne? Kakav takav. Diplomatski. Ali treba zaustaviti rat. Treba zaustaviti ovo što se događa i tu nuklearnu, znači, prijetnju koja nam visi nad glavom. Znači, mislim, ponavljam, nažalost. Ja imam drugčiji pogled, možda ovako malo i povjesničarski, i dugoročan je, i dobronamjeran je. Znači, najveći dio Ukrajine je izvan dometa Rusije. I bit će slobodan.
od ruskog utjecaja. Da, pitanje je ukoliko dođe do takvog scenarija, da li će Rusija opet pokušati utjecati na, na izbor i predsjednika i političkog vodstva Ukrajine i tako dalje. Rusija, gledajte, Rusija ima, okay, to je država koja ima najveća država na svijetu, ima 145 milijuna stanovnika, od toga je 20 milijuna stanovnika koji su muslimani, znači manjine, okay, muslimanske manjine. To je država koja ima problem sa demografijom kao u ostalom i mi, i Ukrajinci, i Bjelorusi, koji imaju na istoku Kineze. Ovi dokumenti koji su otkriveni, jeli, u Financial Timesu, koji su objavljeni, upotreba nuklearnog oružja, sjećate se opet nekoliko mjeseci, pa to su bile dokumenti koji su Rusi razradili protiv koga? Pa protiv Kineza. Ne protiv... Jel? Imate još jednu stvar, još jednu stvar ću reći. U ovom kontekstu imate onog Surkova koji je bio zamjenik šefa administracije Dume Kremlja. Što je on rekao? Napisao na ovom blogu, nisu ga zbog toga uhapsili, iako je to protudržavno razmišljanje, mogao biti zbog toga uhapšen i progonjen kazneno. On je objavio da ako postoji globalni jug, mora bi postoji globalni sjever. Što je globalni sjever? Europa, SAD, tu bi trebalo biti Rusija. I Rusija. Zanimljivo. Dobro, vidjet ćemo, nadamo se da ipak Trump neće pobijediti, ja se iskreno nadam zbog cijelog svijeta. Ali ajmo mi na naše predsjedničke izbore. U jesen se održavaju predsjedničke izbori u Hrvatskoj. Zoran Milanović istaknuo svoju kandidaturu, najavila ju je i Marija Raspudić, evo baš u ovom studiju, bila na vašem mjestu kad je to krenula je već krenula. HDZ za sada nema svog kandidata, priča se o Miri Gavranu. Kako su po vama Milanovićeve šanse i može li ga HDZ-ov kandidat pobijediti, obzirom da je predsjednik jako proširio svoj spektar djelovanja i više ne znamo kojem političkom dijelu pripada, lijevo, desno, uglavnom je postao populist. Znači, dakle, desnicu je malo privukao k sebi. Bio sam zadužen za kampanju kandidatkinje Kolinde Grabar-Kitarović, koju ste dobili. To je bila, mi smo nju tada u prvoj polovici lipnja kao kandidatkinju odredili ili predložili, kako god hoćete. Znači, moje uvjerenje je sljedeće. Ako vrh HDZ-a zaista hoće, ako se želi da bude zamijenjen sadašnji predsjednik Republike, ako se zaista angažira HDZ, to se može učiniti. To tvrdim odgovorno. Sad, ali dakle, vi zapravo sad implicirate da možda oni zapravo to uopće ne žele. Ne, to nisam ja rekao. Ja sam rekao, mi smo 2014. godine imali kandidata na vrijeme. Bilo je različitih razmišljanja u HDZ-u, znači ne javno, koliko nama uopće važan taj izbor predsjednika Republike. Ivo Josipović, nisu oni ništa imali protiv njega, u biti mnogi u HDZ-u. Znači bi rekao, on je ovakav, on je onakav, pa HDZ-ovci su ga pozivali, načelnici općina, gradonačelnici, na proslave tih dana, jesu, općina. Da, dobro, bio predsjednik Republike, logično. Dok na kraju mi nismo rekli u HDZ-u, pa jesu ludi ljudi, mislim, izborna kampanja, nema tako više zvati, mislim. Ne? Znači nismo ništa protiv njega. Znači, tek smo trebali smo stvoriti takav ambijent. Zato kažem, ako se zaista to shvati ozbiljno, da je to super važno, mislite, to da se šans može odraditi. A Miro Gavran ima šansa onda? Ja to ne znam. Nisam u tome i smatram osobno da je moguće naći osobu, koja to može iznijeti, ali trebalo bi malo požuriti sa tim procesom donošenja. Ali ono što sam vam rekla, i to znate, dakle, Zoran Milanović je doista zagrabio puno šire, on se već 4 godine dodvorava desnom biračkom tijelu. On je favorit. I ko bi se sad ludio žrtvovao da ide protiv njega? On je favorit, on to zna, ali da mu se može pojaviti osoba koja ga može ozbiljno ugroziti, može, a to ko, je on... Koštir? To ja ne znam. Gavran. Ne znam tko. Kažem Jandroković. Može, ali to i on zna. Glavno je da mu je stava opasnost prijeti, zato je i sada i promijenio i taktiku, jeli? Puno je mirniji, tu i tamo se javio sa nekom kritikom, jer zna da mora malo kupiti vremena, sad malo smire strasti, sad čekati malo Mislim, luju. Mislim, nije mu štetila ona diverzija na parlamentarne izbore, očito, iako su HDZ se mnogi... HDZ ga je malo i pustio, budemo realni, nije bila više baražnja ili paljbe protiv njega
previše nakon izbora za Europski parlament i nakon izbora za Hrvatski sabor. Da, međusobno su se malo pustili. Malo, ali to ne previše. Sad smo tu jer na samom smo kraju, moramo stvarno biti kratki. Gospodine Kovač, stvarno vi se krećete u tim međunarodnim krugovima i tako dalje. Koliko strani, odnosno koliko ovaj sukob premijere, predsjednik Republike koji sad traje već ono godinama, pa i neusklađenost u vođenju vanjske politike štete nama, što vam kažu? Njima je to jest čudno, sigurno da se takve stvari ne bi smjele događati, bez obzira na netrpeljivost koja se može razumjeti, sve se to može razumjeti, treba surađivati. Evo, sa slučajem Markić pokazuje da se može surađivati. Evo, da se može, znači, da, mora se surađivati. Da, ali to je sad prvi mene slučaj uviče, nakon jako puno godina, jel? Nas ili vas, šefa SOA-e, malo vas ne zanima je li predsjednik ovoga ili onoga ili gradonačelnik voli ovoga ili onoga, vas uopće zanima. Vi ga možete podržavati, ne podržavati, vi hoćete se odradi posao za vašu lokalnu zajednicu, za županiju, za grad, za državu. To vas zanima. To mi sve znamo, a koliko to nama šteti? Što vama kažu ljudi vani? S kim oni razgovaraju? Oni razgovaraju na kraju s Plenkovićem, jer misle da sa Milanovićem ne mogu. Ili? Ajmo to ovako reći, naš ugled nije nešto posebno ugrožen, ali bismo mogli imati jači ugled da postoji prava suradnja. Okay. Evo. I ono što vam je stvarno u vašem opisu posla, jeste godinama bili diplomat u različitim evropskim gradovima i svjetskim, zbog tog nepostojanja dogovora između predsjednika i premijera, u našim diplomatskim predstavništvima su otpravnici poslova, ljudi su po 5-6 godina, 7 godina. Pa šta to govori onda o Hrvatskoj? Kako sad, kako je tim ljudima i šta znači, te zemlje misle? Znači, moja prognoza da će ovi koji su sada trenutno na mandatima u glavnim gradovima ili u nekim drugim centrima kao generalni konzuli, da će ostati to, da će ostati tamo do ljeta 2025. godine. To je realno, tako je. Šta se kreće kampanja, znači bit će još godinu dana, a ona će na proljeće sljedeće godine će, pretpostavljam, doći do dogovora između vlade i predsjednika. Tko god bio ili u uredu predsjednika, gospodin Milanović ili netko drugi, o tome ko će naslijediti ljude na tim mjestima u svijetu. Kako su vaše ambicije? Moje ambicije su biti ovdje samo u studiju i biti što bolji sugovornik. Jel hoćete ići još malo negdje na neki mandat? Meni je lijepo ovdje samo u Zagrebu i borim dobro se u Hrvatskoj, da bude u Hrvatskoj. Jeste prežalili što niste bili nositelj liste za Europski parlament ona kad je podbacio HDZ? Uopće nisam tada bio, uopće to meni nije bilo ponuđeno. Pa znam da nije, pa jel vam žao? Što vam nije bilo ponuđeno, ali bi možda HDZ tad bolje prošao nego s Karlom Preslerom, ne? Sad realno, da. S obzirom sam imao, ili još uvijek imam, pretpostavljam da imam nekakav rating, da bi HDZ, pretpostavljam, bolje prošao. Tada. Tada, sigurno, da. A bit će još prilika. Eto, tako je, ne idemo, treba baciti idemo naprijed koplje u trnje, treba čekati svoju priliku i sljedeći ciklus, jel da? Upravo izbora. Tako. Ok, ja vam želim sve najbolje i u vašem privatnom i poslovnom životu. Dugo toplo ljeto, di ćete? Kao i uvijek, Trogir. A, Trogir, o, divno, pa jako dobro. Uživajte u Trogiru, a mi se vidimo u jesen. Odnosno, čujemo se, vi ste naš česti sugovornik, ja samo očekujem da mi komentirate. Sad kad dođu ovi svi izbori mogući, moramo vas zvati. Biću rado s vama. Jel vam zamjeraju vaši u HDZ-u kad dođete kod nas? Mene nikad nitko ništa nije rekao. Ja nemam razloga s vama ne surađivati s nekim drugim medijskim kućama. Odlično. Jel znate da ostali imaju zabranu pristupa? Ne znam, ali ja sam otvoren. Nama je jako drago. Ja sam to radi, je ta unutar stranačka, znači, demokracija. Nešto da kažem sad, nego inače, sad da se s tim ja hvalim. Ja sam radio u uredu predsjednika, sjećam 90. godina. U odjelu za odnose s javnošću, moje prvo radno mjesto. I ja sam čitao Erasmus. A naravno. Ja sam čitao sve. I sa svima sam komunicirao. Pa zato što ste takav čovjek. Sa svima sam komunicirao. Jeste, jako dobro. Baš smo se lijepo družili. Hvala lijepo. Hvala vam puno još jedan puta. Mi tu završavamo. Reći ćemo dosta. Ajde, sad je stvarno dosta. Ej, ej. Mah, mah. Adio. Arrivederci. Auf Wiedersehen. Ciao. Kisi, kisi. Doviđenja. I za one koje su se kasnije uključili, ja ću ponoviti. Bio to bivši ministar vanjskih poslova, dugogodišnji diplomat i bivši protukandidat Andreja Plenkovića na izborima za predsjednika HDZ-a, Miro Kovač. Sretan put. Gute Reise. Bis bald. Auf Wiedersehen.
A u Feeders na svima, ankete je snima Adrian Roko Kujundžić i Saša Matijaš, tehnicirao je naš Kreš Hercigonja, u neredilo je vodila Zrinka Vrabec-Mojseš. Hvala vam puno, vidimo se, doviđenja. Vozi, vozi, vozra, zdravo, zdravo ljudi, dosta je bilo. Slušali ste na vrućem stolcu Radio Nacionala. Ćao, ćao bao.